Ok, istezanje zadnje lože. Dakle, sješćete sa kukovima do zida i dignut noge skroz u zrak. Probat ćete koljeno opružiti, tako da smo u poziciji od 90 stupnjeva. Tako, ispružiti i samo ćemo biti u ovoj poziciji. Vodite brigu o disanju, to jest da dišete konstantno. Imamo udah kroz trbuh i izdah kroz trbuh i tu se gura. Ukoliko je ova pozicija teška za držanje, znači možemo se naravno lagano odmaknuti od zida, znači da su kukovi što dalje od zida i biti u ovoj poziciji ovdje. Dakle, koja god pozicija vam odgovara, sve je ok, dok god se osjeća istezanje ovih zadnjih loža. Ovo je izdržaj, dakle pasivan stretch. Ništa sa koljenima se ne radi. Ukoliko je ovo bude isto preteško, dakle samo ćemo lagano otključavati i zaključavati koljena. Znači pete su cijelo vrijeme tu, imamo to i to. Kao da dodajemo gas sa jednom i sa drugom nogom, možemo naizmjenično to raditi ili možemo u isto vrijeme raditi. Poanta je da osjetimo istezanje zadnje lože.